Izvanredna svjetleća figura pojavila se na nebu i Karije u Grčkoj. Orevijski fenomen nije samo igra svjetlosti i atmosferskih uvjeta, već podsjetnik na Boga. Ova slika kruži društvenim mrežama. Uistinu je veličanstvena. Ova slika ostavlja bez riječi. Nevjerojatna svjetleća figura pojavila se na nebu iznad Ikarije u Grčkoj. Je li ovo znak od blagoslovljene djevice Marije ili prirodni čudesni fenomen? Pogledajmo sliku. Sljedeća svjetleća figura okružena duginim bojama probija se kroz oblake, stvarajući gotovo anđelski prizor. Ova slika je zadobila pažnju tisuća ljudi diljem svijeta. Mnogi vjernici vjeruju ovo je poslije djevice Marije, njezin podsjetnik da nismo sami. Posebno zbog oblika podsjeća upravo na lik Marije s rukama u molitvi. Za one koji vjeruju, ovakvi događaji nose duhovno značenje. Karija, otok poznat po svojoj povijesti i pobožnosti, možda je odabran za ovakav znak. U Međugorju se pojavljuju slične pojave. Se to tumači kao Božja poruka. Ova slika nas poziva na razmišljanje. Što vi mislite? Je li ovo čudo ili prirodni fenomen? Podijeli se mišljenje u komentarima. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, lajkajte video, preplatite se i podijelite ga s prijateljima. Možda ćemo zajedno otkriti više o ovom misteriju. Bez obzira na objašnjenje, ova svjetleća figura na nebu Ikarije podsjeća nas na ljepotu misterij svemira. Bilo da je riječ o Božjem znaku ili prirodnom čudu. Vrijedi zaustaviti se, diviti se i hvaliti svoga Gospodina. Ova priča možda tek počinje. Druga poslanica Koričanima 1.3. Zahvala Bogu. Neka je hvaljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, Otac milosrđa i Bog svakovrsne utjehe. Podsjećamo na jedinu Gospinu poruku koju putila u cijeloj Bibliji. Činite što vam kaže. Tako i mi uvijek slušajmo vodstvo Duha Svetoga, što nam šapuće govori da radimo. Budemo vršitelji njegove volje, a ne svoje u svom životu. Kako Pavao kaže Koričanima, ne znate li da ste hram Božji i da Duh Božji prebiva u vama? Ali Bog pokazuje svoju ljubav prema nama time što je Krist, dok smo još bili grešnici, umro za nas. Koliko će nas sigurnije spasiti od srdžbe sada, kad smo već opravdani njegovom krvi. Jer ako smo izmjereni s Bogom smrću njegova sina, dok smo još bili neprijatelji, mnogo ćemo se sigurnije već izmjereni spasiti njegovim životom. Ali ne samo to, već se i ponosimo u Bogu po našem Gospodinu Isusu Kristu, po kome smo sada postigli izmirenje. Kao što po jednom čovjeku uđe grijeh u svijet, a po grijehu smrt, tako smrt prijeđe na sve ljude jer svi sagriješiše. Još prije zakona biješe grijeh u svijetu, a grijeh se ne uračunava kad nema zakona. Ali je smrt vladala od Adama do Mojsija, čak i nad onima koji ne sagriješiše prekršajem sličnim Adamovu. Adam je slika onoga koji ima od oči. Ipak s darom milosti nije kao što s prekršajem. Jer ako su prekršajem jednog umrli svi, mnogo se obilnije izlila na sve milost Božja, dar dan milošću jednog čovjeka, Isusa Krista. S ovim darom nije ni kao što je s posljedicama grijeha jednoga čovjeka. Sud naime polazeći od grijeha jednog čovjeka dovodi k osuđenju, dok dar milosti polazeći od mnogih prekršaja dovodi k opravdanju. I ako je dakle prekršajem jednoga i posredovanjem jednoga zavladala smrt, mnogo će sigurnije oni koji primaju izobilje milosti i dar pravednosti vladati snagom života po jednome Isusu Kristu. Kao što je prekršajem jednoga osuđenje došlo na sve, tako izvršenjem zapovjedi od jednoga dolazi na sve ljude opravdanje koje se sastoji u životu. Jer kao što su nepokornošću jednoga svi postali grešnici, tako će i pokornošću jednoga svi postati pravednici.